ali kako kontrolirati cijeli postupak? Dakle, ovi potpisnici pisma, oni mogu donekle regulirati ono što će se događati, ajmo to ugrubo reći, na nekom zapadnom dijelu svijeta. Paralelno s tim, zašto Kina dalje ne bi nastavila razvijati svoj AI sustav, ili neka Rusija, ili neku deset. Dakle, kako globalno to kontrolirati i držati pod kontrolom? To je izuzetno bitno pitanje, međutim ono nas također i obeshrabruje u pokušaju kontrole. Ja ću podsjetiti da 1998. godine, ako se ne varam, kada smo imali kloniranje ovce Doli koja je postala globalno poznata, jednako tako se postavljalo pitanje kako kontrolirati kloniranje ljudi. I u tom trenutku, budući da nisu bile poznate sve implikacije kloniranja ljudi, a da je riječ o izuzetno opasnom procesu, izašlo se s prvim zajedničkim međunarodnim dokumentima da se zabrani kloniranje ljudi. Ne samo da se zabranilo kloniranje ljudi, nego se i u narednim godinama, i još uvijek se radi na tome, stvara zakonski okvir da se regulira genski inženjering i da se stavi pod kontrolu bilo kakvo manipuliranje s genima koje nije, a i tu se ograničava, u istraživačke i zapravo svrhe liječenja. Dakle, mi smo već prethodno imali velike skokove u našem društvu i razvoj znanosti i tehnologije koji je mogao otići u neželjenom smjeru i nije pratio zakonski okvir i naše potencijalno očekivanje, odlučili smo staviti granicu. Mi i danas u onim stvarima oko kojih nismo sigurni, i zato govorimo o primjeni isključivo pouzdane umjetne inteligencije, možemo staviti granicu na njihov daljnji razvoj dok ne budemo sigurni da imamo pouzdanu umjetnu inteligenciju. Vidimo što je učinila Italija. Italija je za ChatGPT rekla stop dok ne dobijemo informaciju o tome na koji način prikupljaju podatke i dok se sama stvar ne stavi pod regulativu na način da se zabrani pristup djeci mlađe od 13 godina. I što se nakon toga dogodilo? Tvorci ChatGPT-a su rekli ok, idemo poboljšati naš sustav i uvažili su navedene prigovore i sada imamo kontroliraniji pristup ChatGPT-u, što je izrazito bitno. Dakle, mi doista i povijesno jesmo i moramo sada, pogotovo u skladu s vrijednostima Europske unije, koje su bitno različite od vrijednosti drugih i na drugačiji način orijentiranih gospodarstava kao što je recimo Amerika ili Kina, podvrgnuti umjetnu inteligenciju našim načelima i staviti je pod kontrolu i ljudski nadzor dok ne budemo potpuno sigurni u njezinu pravno i etički opravdanu primjenu. Ja mislim da to možemo i mislim da to moramo učiniti. Rekli ste da je u Hrvatskoj problem to što se političke strukture, uključujući i Sabor i Vladu, gotovo uopće ne bave ovim pitanjem. Po vašem mišljenju, je li to rezultat neznanja, ignorancije, možda straha od nečega novoga ili nešto četvrto? Po vama. Osobno sam doktorirala na temi odnosa čovjeka i tehnika i druga knjiga koju sam pisala u sklopu jednog projekta na sveučilištu u Oxfordu tiče se naše negativnih nuspojava naše virtualne stvarnosti i umjetnih moralnih agenata koji su već prije nekoliko godina bili na djelu, a sve su češće primjeni u javnosti, tako da se ovom temom aktivno dugi niz godina bavim i sa znanstvenog aspekta. Dobro je pitanje zašto ta tema nije ušla u govor Hrvatskog sabora. Doista pokazano i na temelju okruglog stola koji sam prethodno organizirao, na koji su došli svi ključni stručnjaci za ovu problematiku, da ona ne interesira saborske zastupnike. Ono što nama nedostaje u Hrvatskom saboru je da ne pratimo isključivo trendove hrvatske vlade koja nam diktira tempo, nego da sami u skladu s potrebama današnjice namećemo teme o kojima se mora govoriti. Ja ne mogu reći u ime mojih kolega zašto su oni izbjegli temu umjetne inteligencije kad o njoj govori čitav svijet, društvo i znanstvena zajednica, ali kroz stavljanje ove rezolucije na dnevni red mogu dati priliku Hrvatskom saboru i svim saborskim zastupnicima kada ovo bude točka dnevnog reda da zauzmu stav o ovoj temi, jer vjerujem da ćemo jedino kroz zajedničku raspravu različitih političkih opcija doći do
ključnih odgovora na pitanje kako regulirati i artikulirati umjetnu inteligenciju u javnom prostoru. Tako da se veselim njihovom doprinosu koji, bez obzira što ga možda do sada nije bilo, u mjeri u kojoj je trebalo biti, će sigurno biti značajan. Može još jedno pitanje unutar temi. Što mislite kako će se odraziti, kako će biti učinak inteligencije na stabilnost institucija i na demokraciju samu? Znamo kakav je učinak bio društvenih mreža, šta se sve može napraviti, odnosno šta se moglo napraviti kako se kupljali podaci, sad postoji velika bojazan, da će biti jako teško razlikovati sa, ne samo sa ChatGPT-em, nego sa različitim audiovizualnim oblicima inteligencije, ja to tako reći. Različite paralelne, doslovno alternativne stvarnosti, fake news i tako dalje. Ja vidim to kao neki zaista ozbiljan problem u vrlo brzom, vrlo bliskoj budućnosti. Demokratski sustav je izrazito ugrožen primjenom umjetne inteligencije. To smo mogli vidjeti nakon slučaja Cambridge Analytica i to nam još više razvojem takozvanog deepfake-a prijeti u budućnosti. I upravo iz razloga što regulacija kasni za primjenom umjetne inteligencije, jer ono što razlikuje četvrtu industrijsku revoluciju od svih prethodnih je činjenica da je ona proizašla iz privatnog sektora. Dakle, da je neometano stasala i da su pravila igre odredili oni koji su vođeni potrebama kapitala, a ne nužno javnog dobra, je razlog zbog kojeg danas možemo govoriti o ugrozi demokratskog poretka. Činjenica je da ćemo se susretati u narednim izbornim kampanjama sve više s video i audio materijalom kod kojeg nije moguće prepoznati je li onaj koji je prisutan na njemu doista ta osoba ili je riječ o lažnom sadržaju. No još gore od toga, činjenica je da će i stvarni sadržaj, pogotovo u situacijama kada on primjerice prokazuje zločine, biti dovođen u pitanje kao lažni sadržaj zbog toga što je danas gotovo nemoguće razlikovati jedno od drugoga. Zbog toga i zbog činjenice da umjetna inteligencija sve više nadzire i govor mržnje u virtualnom prostoru, a nema mehanizme koje ima prirodna inteligencija, kao što su razlikovanje satire od govora mržnje i tome slično, jedino što možemo učiniti u ovoj pesimističnoj projekciji budućnosti je da osnažimo razgovor o umjetnoj inteligenciji i radimo što aktivnije na razvoju pravilne regulative koja će umjetnu inteligenciju usmjeriti na način da ona pomogne čovječanstvu, što uvelike može i učiniti, a ne samo da ugrozi sve demokratske procese, jer ćemo po prvi puta imati situaciju da je nedvosmisleno demokracija u rukama moćnika, a ne građana koji biraju one koji bi trebali upravljati i staviti pod nadzor te iste moćnike koji danas u svojim kompanijama drže ključne alate umjetne inteligencije. Umjetna inteligencija tek je dio društva i mora se podvrgnuti njegovim pravilima.